Dakle, nakon vijesti iz Brisela u petak, Hrvatska televizija naručila je novo istraživanje agencije Hendal, pa predlažem režiji da pogledamo najnovije rezultate i da prokomentiramo ih s gostima u studiju. Dakle, prvo pitanje koje smo postavili jest: podržavate li članstvo Republike Hrvatske u Europskoj uniji? Da, podržavam, 56%. Ne, 34,2% i ne znam, 9,8%. Gospodine Plenkoviću, to je ovaj nekakav sada trend porasta. Kako vi to komentirate? Pa ja bih rekao da je to kontinuitet potpore među hrvatskim biračima za članstvo u Europskoj uniji. Ministarstvo vanjskih poslova europskih integracija već godinama provodi sustavno istraživanje raspoloženja hrvatske javnosti. Da li odudaraju ovi rezultati? Mogu vam reći da su oni u okvirima onoga što je stabilna potpora, ja bih rekao, od 2005. pa do 2011. godine. Mi na pitanje od onih koji bi izašli na referendum stalno dobijemo potvrden odgovor između 55 i 64% birača, ovisno o kojem mjesecu se radi, ovisno malo i o političkom kontekstu, ovisno o međunarodnim zbivanjima, tako da mene uopće ne iznenađuje ove rezultate koje ste pokazali sada i dapače, oni potvrđuju i brojna druga istraživanja koja su u posljednje vrijeme objavljivana i koja nam daju jednu pozitivnu atmosferu uoči mjeseci koji su pred nama, a to je sama kampanja u vezi referenduma koji će uslijediti, kao što znamo, 30 dana u roku od potpisivanja ugovora o pristupanju. Bruno, kako ti komentiraš, dakle, ova ispitivanja javnog mnijenja, kako ona u stvari reflektiraju stvarno stanje vezano za naše članstvo u EU? Dakle, u šta se veže to, da ili ne? Dakle, uz dobru informiranost, to ćemo čuti malo kasnije. Međutim, da li nekakve ove dnevne vijesti, kao što je bila presuda generalima, sada je, dakle, ova pozitivna signal iz Brisela, koliko takve nekakve stvari utječu na brojke? Ima tu svega, međutim, čini mi se da je najvažnije reći da je riječ ipak o emotivnom iskazu građana, ovisno o političkoj situaciji, ovisno o razvoju događaja, potpora je kontinuirana. Recimo, zanimljivo usporediti u odnosu za NATO, koja je bila puno manja. Ovdje smo imali u zadnjih nekoliko mjeseci veliki uspjeh u reformama i što je najvažnije, taj uspjeh su nam priznali europski čelnici. Mislim da je taj skok, ako govorimo o nekoliko postotaka, uzrokovan upravo time. Predlažem režiji da pogledamo odmah i drugo pitanje, da čujemo i ostale goste, pa onda možemo malo raspraviti. Dakle, drugo pitanje jest: mislite li da je članstvo Hrvatske u EU za nas jako dobro, 6%, dobro 29,7%, ni dobro ni loše 40,8%, loše 16,8% i jako loše 6,7%. Dakle, ako zbrojimo ukupno dobro, to je neki 35,7, ukupno loše 25,5. Međutim, vrlo je zanimljivo, da tako kažem, ravnodušnih građana, ako mogu reći, ni dobro ni loše 40,8%. Gospođice Puhovski, kroz koju prizmu se ovo treba gledati? Pa ja mislim da ovo nadopunjava one prve podatke koje smo vidjeli na način da se tu biti radi, i to je bilo u ostalim državama članicama kada su ulazile, da ima taj jedan mali pad tijekom pregovora i onda taj brzi rast prije samog referenduma. Sigurno je to vezano za to da ljudi počnu shvaćati to nešto neminovno. I to onda s jedne strane u nekoj javnoj raspravi uzrokuje i polako otvaranje kritike i tako dalje, ali uzrokuje, dakle, mislim da je to upravo ovaj postotak ljudi koji kaže ni dobro ni loše, ali shvaćaju to kao nešto neminovno. Naravno, upitno je ko će izaći na referendum, jel? To što vidimo tko je za, tko je protiv, onda ovisi, dakle, puno i o tome. Ali ono što mislim da je isto važno pitanje je ko predstavlja ove ljude koji su protiv. Jer ako usporedimo podatke sa artikulacijom tih stavova u nekom javnom diskursu, dolazi do raskoraka, jel? Tako da mislim da je to jedno izuzetno interesantno pitanje. Evo, javljaju mi iz režije, imamo vezu upravo iz Brisela. Gospodinu Kostaniću pričekat ćemo, dakle, s ovim komentarom malo kasnije. S nama je, ako se sada čujemo, dobro večer, moj dragi kolega Ian Trainer, dugogodišnji dopisnik britanskog lista The Guardian iz Hrvatske, trenutno šef dopisništva Guardiana u Briselu. Ian, good evening. Good evening, yes. Dobro večer, čujem vas. Dobrodošli u naš program. Ian, it's interesting on Friday when we heard the news for Croatia. U petak smo čuli vijesti o Hrvatskoj, čuli smo komentar jednog diplomata. Komentar je bio da je za Europu odlična vijest da se netko želi priključiti Europskoj uniji u stanju u kojoj je sada. Kriza eurozone, preispitivanje šengenskog sporazuma zbog slobodnog kretanja ljudi, pogotovo sa arapskim proljećem koje je povezano
povezano sa zaposlenjem i blagostanjem u recesiji. Znači, mnoge su države bile skeptične o daljnjem proširenju. Pa kako vi vidite Europsku uniju, odnosno odluku Europske unije da nastavi s proširenjem? Pa, kao što ste rekli, Ivana, u ovom trenutku je za Europsku uniju jedna teška situacija, ali izvan Europe imamo jednu drugu priču, znači države bivše Jugoslavije, Albanija, Turska i dalje na istoku Europu su vrlo spremne priključiti se Europskoj uniji. Veliki je zamor i općenita frustracija tim proširenjem Europske unije koja nikad ne završava unutar same Europske unije, ali još uvijek postoji privlačnost same unije za države izvan unije. Sa hrvatske točke gledišta rekao bih da ulazite upravo prije nego što će se vrata zatvoriti, da se tako izrazim, i trenutak u kojem ulazite je dosta sretan i u zadnjem trenutku ulazite, bolje vam je da se požurite. Što će biti najveći izazov za Hrvatsku u periodu koji predstoji, kako vi to vidite? Znači, govorimo o nadgledanju i slično, ali kao što rekao ste, mi smo sada zadnji, vrata će se zatvoriti nakon Hrvatske. I što je vama najveći izazov s obzirom na činjenicu da stanje hrvatskog gospodarstva tako kako jeste? Očito je da će najveći izazov biti da se u sljedeće dvije godine sigurno uđe i da se zatvore pregovori. U sljedećih 6 mjeseci će izazov biti pisanje samoga pristupnog ugovora, zatim ratifikacija u 27 parlamenata. Tijekom tog puta bit će laganih grba i također imate novi sustav nadgledanja koji nema presedana u Europskoj uniji, što je također razlog tome da su se ciljevi nekako pomakli u zadnji trenutak. Do zadnjeg trenutka se zapravo nije znalo da će se dodati ti novi uvjeti za Hrvatsku. Zbog toga je izazov za Hrvatsku da sljedeće dvije godine održi čistu situaciju i 2013. u srpnju bude u mogućnosti ući, a i tada ste ušli. Je li Hrvatska spremna za te izazove koje predstoje, za te procese nadgledanja koje ste spomenuli? Mislim da vjerojatno jest. To je doista pitanje na koje je teško odgovoriti, ima više mogućih odgovora, jer tko je ikada spreman potpuno? Jedan od razloga zbog kojih je Hrvatska podvrgnuta tim novim metodama nadgledanja su i primjeri Rumunjske i Bugarske koji su se priključili 2007. godine i široka percepcija da te zemlje zapravo i nisu bile baš spremne za proširenje i u mnogim okolnostima rekao bih da je Hrvatska daleko bolja i čak kad se usporedi sa nekim zemljama na Baltiku ili u središnjoj istočnoj Europi koje su u Europskoj uniji. Izazovi dakle postoje, ali standardi su se promijenili, mjerila su se promijenila, a najviše raspoloženje, političko raspoloženje u glavnom dijelu Europe i učinilo mnogo težim i napornijim za Hrvatsku da uđe. No, mislim da ste vjerojatno spremni da uđete, da ste se toga promijenilo od kad je Sanader otišao, od kad je uhićen, došla je vlada premijerke Kosor, vidi se da je ona, odnosno smatra se da ona učinila konkretni posao da bi se ispunila mjerila za pristupanje, a problem sa Sanaderovom vladom, rekao bi, u ranijem dijelu 2000. godina je bio da se on oslanjao na političke kontakte i veze u Europskoj pučkoj stranci i među europskim demokršćanima i mislio da može sve popraviti politički, a ne da obavi pravi posao. Imamo još malo vremena da vas priupitam ovo. Spomenuli ste da će se nakon Hrvatske za dosta vremena vrata Europske unije zatvoriti. No, u petak smo čuli od europskih dužnosnika i od naše premijerke da će primanje Hrvatske biti veliki signal za ostatak zemalja Zapadnog Balkana. Znači, hoće li to zeleno svjetlo za Hrvatsku imati i stvaran, produktivan i pozamašan učinak na ostatak naše regije?
Da, naravno da su to dobre vijesti za ostatak bivše Jugoslavije, Srbiju, Crnu Goru, Makedoniju i tako dalje, ali u konačnici sve se to svodi na ekonomsku i financijsku situaciju. Ona je u EU u ovom trenutku u toliko lošem stanju da u, recimo, Francuskoj, Njemačkoj, Nizozemskoj i u drugim glavnim zemljama u Europi ne žele ni čuti o proširenju. Njima je dosta proširenja i zabrinuti su zbog imigracije, zabrinuti su zbog tržišta rada. Manje je darežljivosti u EU, sada se članice ponašaju više sebično, introvertirano i usredotočeno na sebe. Znači, nakon Hrvatske mogle bi to biti dobre vijesti za Balkan, da ne govorimo o Turskoj, ali mislim da u pravom političkom svijetu u kojoj je sada Europa, zapravo, ovako, do kraja godine Srbija bi, recimo, mogla dobiti status zemlje kandidatkinje kao politička gesta Tadiću u Beogradu koji su uhitili Mladića i tako dalje, ali bez nekog substancijalnog napretka o Kosovu, a to će dugo trajati, oni imaju malo pravoga izgleda. A bez Srbije ostatak bivše Jugoslavije neće se baš brzo priključiti EU. Na to mislim kad kažem da je Hrvatska imala sreće u vremenu ulaska, imala je sreće da su Mađari protekli 6 mjeseci predsjedali pučkom slučajnošću nad Europskom unijom, da je neka druga zemlja imala predsjedništvo, stvari ne bi možda prošle tako dobro prošle i, nažalost, bojim se da će možda i dulje nego što očekujemo trajati da se druge zemlje priključe. Hvala lijepo što ste nam se priključili. Doviđenja, laku noć. Evo, čuli smo više komentara, međutim, evo, gospodin Kostanić je ostao uskraćen komentara na ono prethodno pitanje, ali ovdje smo čuli vrlo zanimljive stvari. Dakle, ovaj zamor s proširenjem, to znamo koncentrirano, dakle, na ove objektivne probleme. S vaše perspektive, dakle, vi ste predstavnik demokratske inicijative protiv Europske unije. Mlađi ste čovjek, dakle, dramaturg, sve zašto protiv Europske unije u, tako kažem, evo, u vašem kontekstu? Pa mislim, jedan od dovoljnih razloga za sumnju u korisnost neulaska Hrvatske u EU, nego EU je opće za narode Europe, dovoljan razlog da se pobudi sumnje trenutna ekonomska i financijska situacija unutar EU, koja postaje politički sve više neizdrživa. Ono što je, recimo, da se samo vratim za početak na ove ankete, ono što je, kako kolegica isto spomenula, najveći problem tu da postoji jedan, brojevi variraju ovisno o tekućim događajima. Ono što je najveći problem da postoji jedna velika grupa ljudi, skoro, koja su uglavnom oko 35 do 40% znala rasti više, koja nije opće predstavljena na bilo koji način u javnom prostoru. Znači, niti parlamentu, niti u ključnim medijima. Način na koji je predstavljena kao u smislu nekog euroskeptika, znači ne pridaju se toj opciji relevantan politički stav. Znači, ne možete biti protiv Europske unije, vi ste protiv Europske unije jer niste informirani. U trenutku kad mi obavimo taj proces informiranja, vi ćete steći osnovne parametre tome kako to funkcionira i bit ćete protiv. Ono što je još ključno napomenuti da je posrijedi duboko nedemokratski proces kad se priča o tome, znači da već od kad traju pristupi i pregovori prije, Vlada Republike Hrvatske bez jasne podrške, bez demokratske rasprave, jasne podrške građana, već krenulo sam taj proces i kroz taj period cijelo vrijeme objašnjava kako je za Hrvatsku to neminovno, kako je dobro, kako moramo to u tom smjeru ići, ali jednostavno i koristi velika novčana sredstva primice s ovim novim reklamama. Ja, želite li odgovoriti možda? Evo sad je ovdje rekla, pa ćemo na suštinu. Već godinama traje, znači, taj proces u kojem vlada zauzima određeni stav, da je taj stav nije legitimiran kroz širu raspravu, niti kroz podršku naroda. I troši se, znači, proračunski novci svih ljudi u afirmativnom smislu o Europskoj uniji. Mislim da je to već jedan duboko nedemokratski sloj koji ide preko ove cijele rasprave. Evo, možda samo prije nego što dam gospodinu Plenkoviću, onda svi možemo ovo komentirati, da spomenemo nedavno objavljeno isto tako izvješće GONG-a koje, dakle, sufinancirala delegacija Europske unije u Hrvatskoj, dakle, koje se, dakle, bavi euroskepticizmom
u Hrvatskoj na pragu Europske unije. Dakle, tu je nekakva glavna zamjerka tih stručnih, relevantnih osoba koje su u nekakvim okruglim stolovima ispitivane vezano za temu. Dakle, da to informacije o Europskoj uniji uglavnom vezano za pregovaračka poglavlja posjeduju donosioci političkih odluka. Dakle, da Hrvatska nije spremna iz administrativnih ili ekonomskih razloga itd. itd. Dakle, vaše mišljenje da li je do početka samih pregovora i formiranja pregovaračkih stajališta Republike Hrvatske dovoljno bila zainteresirana javnost uključena u taj proces kada se Hrvatska u startu pozicionirala prema Briselu? Pa, ja bih rekao da moramo malo stvari vratiti nazad. Hrvatska je demokratska država, mi živimo u sustavu predstavničke demokracije. Ključne odluke se donose u Hrvatskom saboru, donosi Hrvatska vlada, donosi predsjednik koji je također izravno biran na neposrednim izborima. I nije vlada niti pregovarači započela ovaj proces bez ikakvog mandata. Treba se prisjetiti da je u Hrvatskom saboru 18. prosinca 2002. godine konsenzualno usvojena deklaracija Hrvatskog sabora koja je u tom trenutku dala jasan mandat i predsjedniku i vladi da podnesu zahtjev za članstvo. Nakon toga svi ključni dokumenti koji su bili usvojeni, a to je bilo jedno opće stajalište, bilo je prihvaćeno na temelju te podrške, dakle, političkih stranaka koja je bila sasvim jasna i nedvojbena. Vi ako se vratite i dalje unazad, i u 90. i tada je u svim ključnim dokumentima svih političkih stranaka ulaz u Europsku uniju bio jedan od prioriteta. Prema tome, ja bih rekao da je u smislu predstavničke demokracije stranke su imale to u najvećoj mjeri kao jedan vrlo jasan cilj, a te stranke su u Hrvatski sabor birali građani. Prema tome, ja mislim da pitanje legitimiteta nije upitno. Ono što je točno, to je da sukladno i Ustavu i u običajnoj proceduri referendum dolazi na kraju priče. To je ono možda što je jedno prethodno pitanje, da li se referendum treba održati prije, a ne nakon pregovora. Međutim, to je jedno pitanje koje danas jednostavno je više u domeni teorije nego u domeni prakse. Naš je Ustav sasvim jasan, mi moramo održati referendum i održat ćemo ga prema ovoj deklaraciji sabora koju sam spomenuo nakon pristupanja. Kada je riječ o informiranju građana, Hrvatska je vlada napravila komunikacijsku strategiju još 2001. Drugu smo donijeli 2006. Nisu samo recentne reklame ili sredstva koja smo ove godine planirali u proračunu jedino što se napravilo. Jako se puno napravilo i na obrazovanju, i na informiranju, i na organiziranju različitih konferencija, i publikacija, i brojnih euroinfotočaka, dokumenata koji su dijeljeni i po školama, i po fakultetima, po knjižnicama itd. Prema tome, to je jedan proces koji je trajao jako dugo, ne možemo ga svesti samo na zadnjih nekoliko mjeseci. Činjenica je da smo mi vrlo intenzivirali aktivnosti i objavili i sažetke pregovaračkih stajališta. Čim se pregovori završe, objavit ćemo pregovaračka stajališta kao što smo vrlo jasno i rekli i bit će dostupni svima da ih vide. Prema tome, proces upoznavanja hrvatske javnosti je demokratski i svak će moći donijeti svoju odluku. Nama je cilj da hrvatski birači donesu informiranu odluku. To je dužnost, ja mislim, najvažnija hrvatske vlade u ovom trenutku. Slažete se s ovim? Pa djelomično. Mislim, pitanje demokracije nije pitanje samo kvantitete, nego i kvalitete. Drugim riječima, ono što je bitno napomenuti je da mi imamo, dakle, demokratski sustav, ali još po meni vrlo upitno kako to demokracija funkcionira u smislu kvalitete. Dakle, ja koristim ono tu taj jedan pojam inkubacijske demokracije na način da ta demokracija stasala unutar nekakvog EU inkubatora. I sad je pitanje da li će stati na vlastite noge. Nažalost, to je još demokracija koja je toliko slaba da ide možda predaleko u tom, recimo, stavu za Europsku uniju u strahu od različitog mišljenja. Dakle, pretjeruje se. Znači da vi od većine ljudi iz nekog političkog vrha ćete vrlo rijetko čuti kritičan stav, makar i konstruktivno kritičan stav. I jednostavno ima taj jedan, kako bih rekla, strah više jedne mlade demokracije da ako smo za, onda smo za do kraja, jel? Ono što je isto interesantno pitanje je, ako mi znamo da smo sada u nekoj 50 plus zoni na referendumu, s druge strane znamo da na izborima, dakle, gotovo sigurno pobjeđuje stranka koja je za Europsku uniju. Znamo da ima puno građana koji su protiv, iako nisu možda u većini. Onda se to opet postavlja isto interesantno pitanje, kao i pitanje zašto imamo toliki, recimo, postotak katolika pa predsjednika
koji je otvoreni agnostik, a katoličanstvo je sad to bitno pitanje. Znači, to su nekakve malo kompliciranije analize koje su tu potrebne od samih kvantitativnih statističkih podataka. Dakle, ja bih naglasila da, pogotovo u pitanju edukacije, mislim da ćemo kasnije napraviti neku razliku između informiranja i edukacije, da i ovi skokovi, dakle, kako pada podrška, recimo, nakon Haške presude, je pitanje edukacije, a ne informiranja. Znači, nije pitanje da ja reagiram na to što pročitam u novinama, nego da ja reagiram u kontekstu nečega, da sam educirana u kojem sustavu živim, kako on funkcionira. A ta demokracija se uvijek predbacuje nekim političkim elitama, ti nedostaci. Međutim, to je pitanje i građana. Naša odgovornost da aktivno sudjelujemo, kao što imamo tu primjere Gonga i nekih drugih grupa. I ono što je problematično je, recimo, kada se govori o Lisabonskom ugovoru, pa se kaže kako je to demokracija u kojoj vi ponavljate referendum, sve dok ljudi ne kažu da. Ili kad se govori o američkim predsjedničkim izborima, kako je to demokracija u kojoj pobjeđuje čovjek koji ima najveći proračun za izbornu kampanju. Ali treba se postaviti pitanje kako su to isto građani koji tako lako mijenjaju mišljenje, jel? Možemo sad, kad smo spomenuli, evo Bruno, nemaš još. Pa ja bih samo rekao da smo mi bili u medijima jako aktivni u objašnjavanju tih fenomena i nismo se libili govoriti kritički Europskoj uniji kad je ona bila u problemima, a očigledno je sad u problemima, to je isto dio informacije koja je važna hrvatskim građanima, ali nama koji smo pratili Europsku uniju, to je proces. Europska unija prije 5 godina nije isto kao što je danas. Međutim, fantastično je gledati unatoč svim problemima i svim poteškoćama koje Europska unija ima. Nema ona samo financijskih problema, ima krizu liderstva, ima krizu novih ideja. To se ogleda i u proširenju. Ali je fantastično vidjeti da ta gotovo magija, ta privlačnost, magična privlačnost Europske unije još uvijek postoji. Nitko ne razmišlja o nekakvom suprotnom trendu. Evo, spomenuli smo informiranje, molim Režu da napusti, dakle, taj sljedeći slajd, što je isto vrlo interesantno, dakle, ove kritike su išle sa strane da građani nisu dovoljno informirani. Međutim, brojevi koje smo danas dobili su sljedeći jako dobro informirani, kako biste, dakle, pitanje procijenili informiranost u Europskoj uniji, jako dobro 9,5%, dobro 35,3%, ni dobro, ni loše 35%, loše 14,8% i jako loše 5,3%, dakle ukupno dobro bi bilo nekih 44,8%, ukupno loše 20,1%. Misliš li da su ovi rezultati realni u smislu kvalitete informacija i kvalitete onoga što Europska unija jest i što recimo po poglavljima pojedinačno očekuje svakog građanina kojeg se tiče pojedina? Pa moram priznati da je ovaj podatak meni zapravo fantastičan, jako je zanimljiv. To znači da naši građani misle da su dobro informirani. E sad, mogli bi se analizirati je li to stvar kvalitete ili posljednje kvantitete. Naime, ono kad sam malo prije spomenuo da su ankete emotivna stvar. Sada kada je Hrvatskoj krenulo, kada očekuju priznanja, to je na taj način je porasla zainteresiranost građana. Dakle, sve ih više zanimaju ih detalji onoga u što ulazimo. Od jučer je to bilo hoće li nas Slovenci pustiti ili ne, hoće li nam Brammertz u Hagu reći dati zeleno svjetlo. Sad su stvari malo zanimljivije, pa utoliko ja smatram da su građani zbog toga i zainteresiraniji. Obzirom na ova ključna poglavlja, dakle, stalno se u medijima naglašavalo to poglavlje 23, koje je u stvari fundament funkcioniranja pravne države, da tako kažem. Međutim, poglavlje je tržišno natjecanje, dakle, poglavlje 24, koje obuhvaća ovu priču oko Schengena, slobode kretanja, slično, dakle, prava radnička. S vaše perspektive, dakle, da li su građani dobili dobru informaciju? Mislim da građani nisu dobili dovoljnu informaciju iz prostog razloga što ta poglavlja nisu otvorena za građane. Znači, bit će sad, kako je najavljeno, uskoro otvorena. Ono što je problem sa cijelim tim konceptom informiranja građana je taj da politička informacija nisu neutralna stvar. Znači, onaj koji iznosi informacije, on, kako god smatra da je to neutralno, daje određeni okvir za način kako percipirati, artikulirati te informacije. Ono što je ključna stvar je da ne samo da se građani informiraju, nego da se kroz javnu raspravu o tome stvaraju politički okviri kako te informacije tretirati. Primjerice, ima cijela ova priča kako Hrvatska mala demokracija koja još čeka, još treba da dostigne nivo europske demokracija. Iz načina kako funkcionira Europska unija funkcionira fundamentalno nedemokratske od Hrvatske. Znači, postoji, ako gledate, neovisnost Europske komisije koja ipak donosi sve važne odluke koja nije podložna elektoralnom procesu. Znači, Europski parlament kasnije te odluke verificira, ali oni uglavnom ceremonijalne naravi. Ako gledate
ulogu Europske centralne banke koja je potpuno neovisna i koja je i nakon što je izbila financijska kriza sa strašnim posljedicama i dalje nastavlja svoju istu politiku čisto ciljane inflacije i cjenovne stabilnosti bez ikakvih, znači u samo konstituciji Europske centralne banke ona nema, recimo kao američki Fed, za cilj punu zaposlenost. Postoje maastrichtski kriteriji koji su, znači, potpuno monetarnu politiku i fiskalnu politiku stavljaju. Dobro, dakle, vaša temeljna kritika na ovome ekonomskom planu. Da, ali to su ključne stvari. Vi kad nemate fiskalnu monetarnu politiku, znači, ne možete s tim baratati. Znači, te političke odluke su donesene iz određene perspektive političko-ekonomske, kako bi se stvari trebalo odvijati. U trenutku kad vi to nemate, vi jednostavno gubite osnovne okvire za demokratsku participaciju ljudi. Ono što se događa je da u Europskoj uniji u trenutku meni bi se činilo suvislim kad se priča o demokraciji, da ako se ulazi u zajednicu koja je čisto ekonomska zajednica, koja ima svoju povijest i moramo znati šta se događa u zadnjih 15-20 godina kroz ekonomska zbivanja u Europskoj uniji, da ključna stvar koju bi se trebalo naglašavati je, znači, i koja je u Hrvatskoj već 20 godina potisnuta u potpunosti, znači je ekonomska demokracija. Ekonomska pitanja se tretiraju jednako pitanja stručnjaka iz određene ekonomske perspektive koja nije opće, nije na jednom trenutku se ne dovodi u pitanje. Stvar je vrlo tehnokratski posložena i građan se ne pita zato jer to jednostavno nije stvar od politike. Ono što dobijamo ulaskom u Europsku uniju je da to odlazi na još veću razinu. Mislim, stvari se mijenjaju, imam primjer u Španjolskoj i Grčkoj, da ljudi počnu to svačati, gdje se bune pred toga i žele participirati u tome. Znači, možda na ovom tragu, jesu li naši građani svjesni, dakle, uvijek se o ovoj nekakvoj kritici govori o tome gubitku, dakle, na ovom pitanju suvereniteta, dakle, su dosta jake ova emotivna komponenta, dakle, gubitak našeg suvereniteta. Da li smo mi svjesni u stvari što članstvo jednoj takvoj integraciji donosi, dakle, tu je pitanje i lokalne i nacionalne razine, dakle, tako, europske, u stvari globalne, dakle, Hrvatska će morati imati politiku u svim ovim globalnim pitanjima. Tako se baš ću vratiti evo na ovaj raspravu o informiranosti. Dakle, ovaj slad koji smo vidjeli s jedne strane izuzetno značajan, s druge strane nam ništa ne znači. Izuzetno je značajan zato što konačno pitamo građane ne kako ćete glasati na referendumu, jer nama je to bitno da referendum prođe, nego ih pitamo, znači ne kako ćete glasati, u smislu šta će zaokružiti, nego pitamo kako ćete vi tu odluku donijeti. I to je iz te pozicije izuzetno važno. Mene ne čudi da su se ljudi izrazili na način na koji su se izrazili, iz razloga što je to pitanje utemeljeno na samu procjeni. Naravno da to u ovom kontekstu, dakle, po meni znači da li čitate vijesti o Europskoj uniji, jel? I sada tu, recimo, ima jako puno primjera koje možemo vidjeti, razliku između edukacije, informiranja i zagovaranja, koje su dosta pomiješane kod nas. Dakle, smo mi u Forumu za slobodu odgoja se bavimo edukacijom. Nedavno smo objavili strategiju kako uopće možemo pomoći u situaciji. A situacija je izuzetno loša iz razloga što sve te informacije ne padaju na plodno tlo. I onda dolazi do problema. Jedna, ja bih razdvojila tu raspravu u jednu pragmatičnu raspravu, koja je pitanje poglavlja, pitanje ekonomije, ako hoćete i tako dalje, i jednu vrijednosnu raspravu. Ono što je važno je temeljno pitanje globalizacije, koja je neminovna za Hrvatsku, temeljno pitanje europske integracije u kojoj Hrvatska već sudjeluje. Dakle, mi na referendumu nećemo odlučivati da li sudjelujemo u europskoj integraciji, mi ćemo odlučivati o statusu unutar te europske integracije. Temeljna pitanja ta dva procesa su koji je naš politički referentni okvir. I tu dolazimo do suvereniteta. Znači, vi imate 90. i početak 2000-ih, kada je temeljna vrijednost u Hrvatskoj suverenitet, jedinstvena, samostalna Hrvatska. I tako su odgajali generacije mladih. I onda se postavlja pitanje zašto su mladi tako skeptični, iako im se to kripo, ali recimo skeptični prema Europskoj uniji. Mene to ne čudi i ja sam već jako frustrirana sa tim pitanjem i najrađe bi te ljude kaznila iščitavanjem udžbenika iz 90-ih i slušanjem radio emisije televizijskih vijesti. Jer je taj jedan diskurs... Zašto mislite da je to, dakle, u korelaciji, malo pojasnite? U korelaciji sa čime? Sa euroskepticizmom. Da, zato što jednostavno ako građani odgajani da percipiraju nacionalni okvir kao jedini, prvi, relevantni, će vrlo teško percipirati europski. Da to objasnim. Naprimjer, na pitanju brodogradilišta. Postavlja se pitanje subvencije da ili ne. Ja sad neću ulaziti u detalje, jer nisam stručna u tom području. Mislim da bi svi stručnjaci trebali raspraviti određena područja, ali ako gledate iz perspektive Europe, dakle Europske unije, specifično jedinstvenog tržišta, to ako gledate iz perspektive nacionalne države bi značilo da recimo imate subvencije u Splitsko-dalmatinskoj županiji, a u Istarskoj nemate. Iz te pozicije jedinstvenog hrvatskog tržišta to jednostavno nije fair. Iz iste pozicije jedinstvenog tržišta Europske unije to nije fair. Međutim, taj pomak da gledamo stvari na lokalnoj, nacionalnoj, europskoj i globalnoj mislite, perspektivi... Mislite, nije fair ovaj drugi, da.
jednostavno nije pristup građana i to je nešto što se ne može napraviti s ovim političkim makeoverom koji se radi u Hrvatskoj. Znači, to nije nešto gdje vi napravite ekstenzije za kosu, to je kosa koja mora izrasti. I tu onda dolazi edukacija, dugoročno ulaganje, obrazovanje koje ne postoji, građanski odgoj kojim se tek sad raspravlja i tako dalje. Evo, možemo samo na ovo nadovezati. Dakle, ova vijest iz Brisela u petak je koincidirala sa obilježavanjem 20. godišnjice hrvatske državnosti. Kolegica Nataša Ban Leskovar tim je povodom napravila jedan presjek, dakle, pitala je ljude što misle o Hrvatskoj danas na pragu u Europsku uniju, pa predlažem da pogleda. Tog svečanog dana u Hrvatskom saboru nitko ni u najgorim noćnim morama nije mogao zamisliti da smo na korak do rata. Kad su zatutnjali topovi i tenkovi, počeli se zbrajati mrtvi i prognani, nije se znalo ni hoće li Hrvatske uopće biti, a kamoli kako će izgledati 20 godina poslije. Branitelj Vjekoslav Biloš jedan je od onih koji su bez razmišljanja krenuli na ratište. S Europskom unijom pred vratima misle da se stiglo do konačnog cilja, naznaka boljeg života. Zaslužili smo to. Zaslužili smo, iako ne znam kako će nam vika uđemo, ali mislim da je dobro. Za vrijeme rata propale su na stotine uspješnih tvrtki, a radnici ostali bez posla. Agonija željezare Split traje već 20 godina. Država joj je bila loš gospodar. Privatizacija je provedena nesretno i neuspješno. Obećani ekonomski procvat radnici još nisu doživjeli. Očekivali smo bolje, kvalitetniji život, puno više rada, puno više novaca. I evo, ja bih želio da ove mlađe generacije koje dolazu da se stvarno ostvari ta san i da Hrvatska procvjeta i da ljudima bude bolje. Predrag Čolić je ribar, kao što je bio i njegov otac. Ribarstvo, najljepši posao na svijetu, sveo se, kaže, na papire i pravila. Mi nismo do sada preko ribarskog ceha, preko ribarskih udruga upoznati niti sa jednom točkom poglavlja koje su oni zatvarali u Briselu. Mi i dan danas nemamo nikakve informacije. Poljoprivrednici strahuju što će biti kad uđu u Europsku uniju. Sela su modernizirana, ali nova mehanizacija je pod kreditima, a raditi na malim površinama nije isplativo. Mi smo dobili jedan broj gospodarstava koja su sposobna za ići u Europu, ali je to jako malo, a velik broj smo dobili gospodarstava koja su dužna i nisu u stanju nositi se sa europskim tržištem. Riječanka Ana rođena je mjesec dana nakon proglašenja hrvatske državnosti. Studentica biotehnologije u slobodno vrijeme radi da ima za džeparac. Mišljenje mojih vršnjaka je pesimistično, vezano za ulazak u Europsku uniju, ali moje mišljenje je ipak optimistično, jer mislim da ću sa svojim strukom, sa svojim zanimanjem imati više mogućnosti kad uđem u Europsku uniju. 20 godina nakon razdvajanja od Jugoslavije, u prvom planu više nisu državnost i samostalnost, nego kako živjeti i preživjeti. Ne znamo šta da očekujemo, jer... Evo, gospodine Plenkoviću, čuli smo za Europsku uniju da, ali i težak život, dakle ekonomska situacija je ono što tišti hrvatske građane. Ovo da, ali je povezano isto s upitnikom o sadržaju pregovaračkih poglavlja. Da, vaš kratki komentar. Pa ja bih samo prije toga se osvrnuo na pitanje demokratskog deficita Europske unije. To je tema o kojoj se stalno govori godinama. Međutim, trebamo biti malo i pošteni, pogledati i u legitimnost i Europske komisije i predsjedavajućeg Europskog vijeća. Europski parlament organizira izbore od 1979. godine izravno. Većina u Europskom parlamentu u ovom trenutku je Europska pučka stranka. Predsjednik Europske komisije, gospodin Barroso, iz Europske pučke stranke, gospodin Van Rompuy, također. Prema tome, postoji reprezentativnost. Ne možemo govoriti o demokratskom deficitu. Naravno da uvijek postoje mehanizmi da se on poboljša, ali to je nešto što je sigurno vrlo važno. Što se tiče ovoga priloga, Hrvatska je prošla 20 zaista zahtjevnih, teških, možda entuzijastičnih godina i 90. su bilo vrijeme kada smo mi ispunjavali neke druge nacionalne zadaće. Mi smo zaokruživali svoju teritorijalnu cjelovitost, bilo oslobodilačkim akcijama Bljeskom i Olujom, bilo diplomatskim naporima za mirnom reintegracijom hrvatskog Podunavlja. To su strateški ciljevi koji su ostvareni za jednu državu. Desetljeće koje je iza nas, ono je bilo obilježeno upravo s ova dva bitna cilja. Jedno je članstvo u Atlantskom savezu, a drugo je pregovori sa Europskom unijom. Ali da se vratimo zbog vremena, dakle, konkretno ovo. Dakle, ljudi danas iz realnih pokazatelja loše žive, ekonomija... Upravo to sam htio reći. Kroz taj period
naravno da je došlo i do gospodarske tranzicije. I posljedice te tranzicije nisu uvijek bile pozitivne i to je sasvim jasno. Stoga se jedno ukupno raspoloženje u javnosti stvara i pod dojmom trenutne gospodarske i socijalne situacije kod hrvatskih građana. Stoga je prioritet vlade bio, osim snažne borbe protiv korupcije i članstva u Europskoj uniji, program gospodarskog oporavka. Prema tome, nije Europska unija cilj sam za sebe. Europska unija je jasan cilj vlade da bi hrvatskim građanima bilo bolje. To je ono što radimo ne samo mi, nego sve članice Europske unije. Naravno da postoje poteškoće, ja bih rekao na vašem razgovoru sa gospodinom trenerom, gdje je on opisao taj kontekst. Mi moramo biti svjesni, Hrvatska je uspjela vijoriti zastavu proširenja u zadnjih 6 godina, kada je malo to tko u Europskoj uniji uistinu htjeo. Unija je prošla 5 kriza, prošla institucionalnu krizu, financijsku, gospodarsku, krizu Schengena, krizu eura. U tom kontekstu mi smo uspjeli u sve naše poteškoće ostvariti pristupanje Europskoj uniji. To je ogroman uspjeh za Hrvatsku. Mislim da ćemo toga biti svjesni tek u godinama koje će uslijediti nakon našega članstva. Vidjeli ste da nisu osobito uvjereni ljudi u Europskoj uniji da će proširenje biti nešto što će se tako brzo odvijati. Mi smatramo da ono se treba nastaviti pod uvjetom ispunjavanja kriterija, a pozitivni efekti članstva bit će vidljivi hrvatskim građanima u godinama koje slijede. U to smo čvrsto uvjereni, jer ne bi, vjerujte, sve hrvatske vlade, prvi hrvatski predsjednik i svi ostali bili sve ove napore uložili na taj cilj. Mislim da je to vrlo važno za reći hrvatskim građanima. Bruno, misliš li ti da nije bilo Brisela da bi se krenulo, recimo, konkretno u takav obračun s korupcijom kod nas? Dakle, ovo je sve nekako što se percipiralo da su to zahtjevi Europske unije, u stvari stvari koje su za naše društvo vrlo bitne. Dakle, da li bismo mi sami imali taj kapacitet da krenemo, dakle, u rješavanje i toga i našeg lošeg gospodarstva, da, dakle, nije bilo nekakvog pritiska iz Brisela? Svaka integracija u kojoj se Hrvatska upustila imala je važan motivirajući faktor da bi se postigli kriteriji. Meni se čini da se možda premalo vremena potrošilo svih ovih zadnjih 10 godina objašnjavajući što su to zapravo pregovori. To zapravo nisu pregovori. Jer mi smo imali često kritike od strane građana koji su govorili šta nam sad oni opet nameću, oni nam opet nešto novo. Mislim, nije točno. To se zapravo ne pregovara, nego se pregovara se jedino o datumima primjene, o godinama primjene. Zapravo se usvajaju zajednička pravna stečevina, pravila koje vrijede za sve. To što je svake godine ta pravna stečevina sve zahtjevnije, sve deblje i deblje. Jel? Jednostavno, Europa napreduje, to je tako. Međutim, mislim da, čini mi se da je to i ta odluka i neke zemlje da uđe u Europsku uniju i važna strateška odluka. Ne znam, neko je rekao, da neću da ga parafraziram, rekao je, odluke će se donositi ovako i onako, o nama. Bitno je samo hoćemo li čekati vani u hodniku da se te odluke donesu ili ćemo biti za stolom. Dakle, bolje biti za stolom nego na meniju. Predlažem još sad da pogledamo sljedeće pitanje naše ankete. Smatrate li da će članstvo donijeti Hrvatskoj promjene na bolje? Smatra 39,8%, bez značajne promjene 36,2% i promjene na gore 24%. Dakle, nekako promjene na bolje malo više od bez značajnih promjena. Gospođice Puhovski. Pa da, mislim prije svega da u ovom trenutku to ekonomsko pitanje je izuzetno važno za Hrvatsku s obzirom u kakvom stanju se nalazi hrvatsko gospodarstvo. Međutim, da je izuzetno teško, pogotovo u ovom kontekstu ulaska prvog, dakle ako prođe na referendum, ulaska 1.7.2013. govoriti o tome uopće s kakvom ćemo mi ekonomijom ulaziti 2013. kako će nas ekonomija tamo dočekati. Ono što je meni zabrinjavajuće, ponovo vratim na informiranost, je to da recimo, dakle, da samo procjena informiranosti, vjerujem da bi saborske zastupnice rekli da su izuzetno informirani, međutim, bila je EU quiz koji je provao, mislim, te portale među saborskim zastupnicima gdje se pokazalo da baš nisu svi znali dobro, recimo, Schengenu. I da se vratimo na pitanje budućnosti Europske unije. A svakako trebamo u raspravi razdvojiti pitanje Europske unije i podrške ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Znači, ja bih recimo rekla da je moja podrška Europskoj uniji 40%, a podrška ulasku Hrvatske u Europsku uniju od 90% i nešto. Znači, zašto vi smatrate da, dakle, to je jedini put, pa možda da malo konfrontiramo? Da, mislim da je to pitanje isto važno, pitanje alternative. Dakle, da li uopće postoji alternativa? Mislim da u teorijski uvijek postoji. Mislim da praktični, za razliku od situacije koje smo imali recimo sa nesvrstanima. Mislim jednostavno za razliku od situacije koje smo imali sa nesvrstanima, pitanje koliko alternativa zrela. Dakle, da li ja, a mislim da će veliki problem
kada idemo na referendum, još moramo napomenuti da jedan od promjena koje se moraju dogoditi da prestanemo govoriti o referendumu kao cilju, a ne kao sredstvu, jer cilj i ono što mi moramo diskutirati je članstvo u EU, budućnost europskog projekta, a ne referendum koje je sredstvo. Znači, kada izlazimo na referendum, mislim da pitanje alternative, ono što će biti najveći problem je da hrvatski građani, ja mislim da će problem biti sa glasanjem u javnom interesu. Znači, šta mi osuđujemo ostatak druge građane i našu državu, ako alternativa nije sazrela, dakle ako se ona ne može politički i ekonomski primijeniti, onda to po meni nije, ja ne mogu glasati za to. Teorijski postoji alternativa, ali praktički ne postoji. Za Hrvatsku država bi morala biti u potpunosti samoodrživa i samostalna da bi mogla donijeti odluku o neulasku. A mislim da je to ono koje... Gospodin Kostanić je na drugoj poziciji, možda samo kratko. Da, ja se, naravno, ali mislim, samo ti objasnim da te alternative, o tome da li su one sazrele ili nisu, to se ne može gledati iz distanca očekivati. Ako mislim da ono eventualno ne ulasku Hrvatske u Europsku uniju, mora dobiti svoj pozitivni sadržaj, određen tip zagovaranja, određenog političkog stava i političke borbe. Ono što mi se čini, naravno da sad ta alternativa se izgleda nemoguće kad se 20 godina sustavno radi, znači prilagođavanjem ekonomije, prilagođavanjem politike, svih ključnih stvari od, ne znam, znači određenih mehanizma europske politike, ekonomije, sve što prisutni kroz 95% vlasništvo, banke u stranom vlasništvu, rasprodaja ključne imovine. Znači, u trenutku kad se alternative postave 20 godina, treba uzeti obzir pređeni put koji se do tada dogodio. Ali ono što treba uvijek uzeti u obzir, na čemu danas stojimo, je ishod određenih političkih borbi nije bilo unaprijed zadano. Ako pretpostavimo da ono što se događalo kroz povijest nije bila nekakva neminovna crta povijesti, onda možemo pretpostaviti da se ta povijest i može mijenjati. Ono što mislim da u trenutku možda, znači, bolje odlučiti se eventualno za ne, je taj da imamo više prostora, znači imamo veću mogućnost demokratskog odlučivanja, znači većeg slova stanovništva, što bi ulaskom u Europsku uniju, znači pristajanje na određene striktne forme koje sam već spomenuo, koje su ekonomske, koje se možda čine da su jednostavno neko tehnokratsko znanje, ali one potpuno obuzdavaju sve nekakve moguće alternative. Ali ono što samo da svratim na pitanje suvereniteta, ja se slažem da treba promijeniti ono što se pod suverenitetom, mislim. On se, 90-ih je suverenitet bio ispunjen nekakvim mitološkim nacionalnim bićem koje je čekalo godinama da dođe. Još uvijek je u manjoj mjeri. Ono što, mislim, pod suverenitetom, to jest mogućnost građana ove zemlje da kroz demokratske institucije, mehanizme od parlamenta do bilo koje druge koje se mogu uspostaviti, mogu odlučivati o vlastitom političkom životu, da se to iz tog koncepta suvereniteta eliminiraju priča o nacionalnom biću, da se to postavi kao čisto mehanizam na raspolaganju građanima kroz bilo koje stupnjeve demokratske participacije da odlučuju o svojim životima. Znači, ono kad kažem da alternative možda trenutno nema, ali kad kažem to se ne smije artikulirati na taj način, nema, ja sam sad odlučio za ovo, ako kažem da nema, moram angažirati se u smislu proizvodnje te alternative. Te alternative ne padaju s neba, one se proizvode kroz određenu političku borbu i kroz kolektivni interes. Ali evo, dominantno je, možemo se reći. Da, mislim, alternativa postoji. Ne ući u Europsku uniju, sad se moramo pitati što znači za zemlju ta alternativa. Ko može preuzeti odgovornost za tu? Mislim, vi možete što, u globalnom svijetu, vi ne možete se ponašati kao da ste izolirani od tak. Dakle, možete odlučiti hoćete li suodlučivati o nečemu što je između ostalog u vašem interesu, ili ćete sjediti vani i čekati da vam nešto padne s neba. Mislim, to je, vi danas imate koncept zemalja koje su samostalne ili neutralne, a to zapravo nisu. Švicarska ima 63 ugovora potpisana s Europskom unijom i dijele Schengen. Na tome, to je nemoguće. To je uistinu nemoguće. Jasno da ne mogu postaviti izolirano. Kad se tiče o ekonomiji, ima jedna stvar koja je jako važna. Primjer Grčka vam jako govori. Na kraju, kako bi se reklo na lošem engleskom, at the end of the day, na vama je, hoćete li imati uspješnu ekonomiju ili nećete imati uspješnu ekonomiju. Europska unija vam daje jedan okvir za bolju šansu. Ali vi u zemlji odlučujete da ćete biti uspješni svojom ekonomskom politikom. Pa dobro, ali također mislim da je problem u tome što kad se govori o Europskoj uniji, puno se pojmova brka. Dakle, recimo, eurozona i Europska unija nije isto. Schengen, eurozona i Europska unija nije isto. Znači, kad gledamo
cijele europsku integraciju, postoje ti koncentrični krugovi, gdje što uže idete na najuže je eurozona, to ste bliski i povezani i ima manje zemalja članica. Međutim, to bi se vraćalo na pitanje edukacije. To je taj jedan dio koji se ne može samo informirati, nego koji zbilja treba građanima objasniti u kojem okviru žive, objasniti o čemu se sve tu radi, kakvi su ti koncentrični krugovi i objasniti šta je demokratski deficit. Demokratski deficit znači da se odluke donose na razini jednoj, a da vi sudjelujete i živite i svoj interes zastupate u jednom drugom okviru. I onda dolazi dakle do raskoraka između gdje se donose odluke i gdje vi sudjelujete. Ta vrsta demokratskog deficita se može riješiti jednom ulaskom u Europsku uniju u smislu da kao zemlja članica glasamo i kao građani Europske unije da glasamo. Međutim, ono što je bitno je te pojmove raščistiti, jer Europska unija postaje jedan žrtveni jarac za pitanje globalizacije, za liberalni kapitalizam koji je problem globalno europski, izuzetno veliki problem u Hrvatskoj. I opet ću se vratiti na pitanje referentnog okvira. Dakle, ne fair je, ja mislim, da kada ja gledam gospodarstvo u Hrvatskoj ili nekakve odluke političke u Hrvatskoj, ja neću kritikama, ta kritika će biti vjerojatno značajnija od kritike Europske unije, iću spaliti svoju putovnicu i odlaziti sa državljanstva. Ali to ću olako učiniti u smislu ocjene Europske unije. Znači, opet je pitanje da mi dalje smo vrlo u nacionalnom okviru. Ja mislim da je suverenitet izuzetno otežan s tim pitanjem, a ono što je temeljno, ja mislim, pitanje koje, jer mislim da rasprava Europske unije može otvoriti puno različitih pitanja, mislim da jedno temeljno pitanje je naš politički entitet, znači gdje mi pripadamo i to da je taj politički entitet bio predstavljen i educirani su ljudi da, za politički entitet koji je isključiv. Znači, ja sam Hrvat ili, ne Hrvat i. I to je, ja mislim, temeljno, dobro, ja sam sociolog, pa možda meni zbog toga to temeljno pitanje. Ali kako, dakle, ali dobro znamo da je ključno, recimo, problem identitetski i sve, dakle, uvijek će Njemac reći da je Njemac, Francus da je Francus, dakle, pitanje tog europskog identiteta, to je još jedna nova dimenzija, dakle, u tom nekom vrijednosnom smislu. Ali, dakle, možda referenca na ovo sam. Ma gledajte, nije, ako Europska unija nešto nije, onda Europska unija nije isključiv projekt. I slušajući malo ovu raspravu naših mladih kolega, stekao bih dojam kao da je naš suverenitet u nekakvoj opasnosti, da je u nekakvom, ja bih rekao, izazovu. Europska unija, prvo suverenitet nije ono što je bio u knjigama međunarodnog prava prije 100 godina. Danas živimo u 21. stoljeću, u globaliziranom svijetu, u internetom povezanom svijetu, u komunikacijskoj brzini gdje je sve praktički zastarjelo za sat vremena. Mi se jednostavno tom vremenu moramo prilagoditi. Europska unija funkcionira na koncepciji okupljanja i prenošenja suvereniteta. Okupljajući ga i prenoseći ga, mi ga ne gubimo. Mi u svijetu, koje je praktički jedno veliko selo, postajemo snažniji. Poanta ulaska u Europsku uniju je da Hrvatska može pratiti globalne procese, da može pratiti europske procese, da bude njihovim dionikom, da ne bude njihovim objektom. I to je ono što je ključno. Naravno da Europska unija funkcionira unutar same sebe na temeljima odlučivanja i sukladno veličini države i broja stanovnika. Proces donošenja odluka, to vi jako dobro znate, varira ovisno o temama, varira ovisno o politikama. Međutim, ono što je rekao Bruno, za Hrvatsku je jako bitno da je za tim stolom. Mi ćemo tek kada postanemo članica, kad potpišemo ugovor, ja vjerujem, krajem studenoga, nakon toga će po prvi puta hrvatski predstavnici sjesti za sve stolove radnih skupina vijeća kojih ima oko 300. Naši će parlamentarci postupno doći u Europski parlament. Otvorit će nam se prigoda da raspravljamo i zauzimamo stav o temama kojima se možda nismo toliko detaljno bavili svih ovih godina. Hoće li biti startnoj poziciji obzirom na ovo što je ispregovarano? Dakle, za nekoliko dana očekujemo zatvaranje svih poglavlja. Dakle, vi ste taj sudionik tih političkih odluka koji ima informaciju. Mi ovdje u studiju ostali nemamo, dakle, u kojoj smo mi startnoj poziciji. Nemojmo puno mistificirati, mislim, da li se nešto zna ili ne zna u pregovorima. Bruno je dobro rekao, mi ulazimo u klub koji se gradio 60 godina. Cijela pravna stečevina... Pitanje nas je startne pozicije, znamo ekonomski pokazatelji trenutno. Pravna stečevina je nešto što postoji 60 desetljeća. Mi smo se trudili da smo u stanju prihvatiti i funkcionirati kao članica. I to će biti rezultat pregovora. On će biti sadržan u ugovoru o pristupanju. Hrvatska startna pozicija će biti jednaka svih ostalih 28 članica, jer je to bio naš osnovni cilj. Referirao bi se malo i na pitanje ovoga nadzora. On se na engleskom naziva monitoring, na francuskom oni koriste riječ praćenje naših obaveza. Mislim da je to vrlo, vrlo važno reći. Prvo, Hrvatska se ničega ne boji. Mi smo ušli u ovaj proces odlučno, jasno, transparentno, nemamo što tajiti. Mi smo reforme
proveli sa uvjerenjem da Hrvatska bude bolja i da budemo kvalitetna članica Unije. Možete samo naglasiti ono što se čulo, ta nepovratnost procesa. Apsolutno, nepovratnost procesa, osobito u segmentu funkcioniranja pravosuđa. Ako je negdje bilo krhkog, ja bih rekao, materijala, onda je to bilo na tom području. Iz toga su ove reforme koje su poduzete u posljednje vrijeme zaista poslale poruku jasnoće i neovisnosti i učinkovitosti i, ja bih rekao, i dugoročnog dobrog funkcioniranja hrvatskog pravosuđa. To je ono što je izuzetno bitno. A što se tiče samoga praćenja i monitoringa, dakle, on se odvija od dana kraja pregovora do ulaska, trenutka stupanja u članstvo, to je 1. srpnja 2013. Ali ono što bih također rekao, on je rekao, gospodin Trainer, da je to bez presedana. Nije točno. Praćenje je postojalo i u proširenju na 10 članica, postojalo je kod Bugarske i Rumunjske, i ono što je ključno, pitanje je povjerenja. Monitoring postoji zbog toga što su zapadne članice, stare članice Unije, zbog kontekste kriza, pa i u Grčkoj, ne samo Bugarskoj i Rumunjske, izgubile povjerenje u novo pridošle članice. I oni žele zaista se uvjeriti da je naš sustav u stanju izdržati te izazove. I mi ćemo kroz sve ove mjesece koji slijede davati kontinuirana izvješća Europskoj komisiji i državama članicama, ne samo po ova tri poglavlja koje ste vi naveli, 28, 23 i 24, dakle tržišno natjecanje, ne volim brojeve pretjerano, pravosuđe, temeljna prava, pravda i sloboda i sigurnost, već po svih 35 poglavlja, i to sa ciljem da budemo spremna članica. Dakle, ne treba se monitoringa bojati, on je nešto što je normalno, što je očekivano u kontekstu gdje proširenje jednostavno nije ono isto iz 90-ih. Ivan Pavao II. Je 1988. došao u Europski parlament i rekao je dajmo i drugom plućnom krilu Europe da diše. On je poslao poruku prije pada željezne zavjese europskim parlamentarcima. Ruke zapadne Europe su 90-ih bile širom otvorene za one koji su bili na neki način bez onih privilegija demokracije i gospodarskog razvoja nakon 45. Ovo zadnje desetljeće temeljem brojnih kontekstualnih zbivanja jednostavno te ruke više nisu toliko otvorene, su prekrižene i u tom je kontekst uspjeh Hrvatske i svih onih koji su u proces bili uključeni tim veći. Zanimljivo, evo kratko još izvolite. Htio sam samo reći da napokon taj monitoring je zapravo jako dobra stvar, jer smo mi što se tiče poglavlja 23 pravosuđa u 10 mjeseci, ja bih rekao, napravili više nego u posljednjih 6 godina. I sad ako imate jedan takav ludi ritam koji morate nastaviti, mislim, to je jedan fenomen koji je njima zanimljivo pratiti. Osim toga, monitoring nisu tražile samo Europska unija, nego sve smo tražile i udruge, dakle, koje su se okupile oko pitanja ljudskih prava i pravosuđa, također su tražile ono što mislim da je ključno pitanje i što je moj neki strah i što će biti kada uđemo u Europsku uniju. Kako će se te reforme koje jesu nastale u tom nekom EU inkubatoru nastaviti? I tko će onda, tko će onda to motivirati? Mene to je izuzetno brinje, zato što se to dogodilo u drugim novim zemljama članicama. A kao što znamo, Europska unija, jedno naziva koje se koristi je nejedinstvena ideja jedinstva. Dakle, moramo znati da Europska unija nije, kako bi rekla, jedan politički akter. To je 27 zemalja članica, to su razni akteri koji imaju različite svoje vizije, tako da je to dosta jedan komplicirani. Zato je zanimljivo i uzbudljivo. A kad smo kod zanimljivosti i uzbudljivosti, vjerojatno će ovaj sad period koji nam predstoji, dakle, gdje se čeka i referendum i, dakle, u tijeku je predizborna kampanja, biti vrlo zanimljiv, pa bih molila Režu da nam još sada pusti posljednji slajd našeg ispitivanja javnog mnijenja. Dakle, pitanje je bilo, smatrate li da se u Hrvatskoj temom Europske unije koja bi trebala biti državno pitanje manipulira u dnevno političke svrhe, 76,3% kaže da, ne 13,3% i ne zna 10, gospođice Puhovski, u ovoj sferi. Dakle, te dnevno političke borbe, ja ne znam da li je ovaj podatak, ja mogu izreći, vi ste dugo godina bili karijerni diplomat, prije koji tjedan, dakle, pred ove vijesti ste se učlanili u HDZ. Zanimljivo je, dakle, da li bismo mi trebali graditi i profesionalnu politiku i profesionalne institucije ili kako, evo, možete posmušte referirati? Pa, mislim, ja ne mogu baš previše komentirati dnevno političke teme, ne smatram sam stručnost, toga ima jako puno ljudi koji to rade, pa onda ću to rađe prepustiti njima. Međutim, mislim da ono što je važno je da mi ne samo da ne znamo što je pregovarano, tu bi morala stati u obranu vlade, jer mislim da nema nikakvog smisla ići u pregovore s otvorenim kartama. Dakle, ta rasprava se ne radi poslije, ta rasprava se radi prije. Otvornim kartama prema kome? Prema svom građanima? Mislim u smislu da kada se vrše pregovori,
ti ne pokazuješ svoju pregovaračku poziciju. Ti rasprava o tome šta će Hrvatska pregovarati trebala biti napravljena prije i onda objavljeni rezultati. Jel? Međutim, što se tiče općenito te teme, mi ne samo da ne znamo šta Hrvatsku čeka u pitanju poljoprivrede, nego mi ne znamo zakone o poljoprivredi u Hrvatskoj koji postoje. Znači, cijela javna rasprava je više politics nego policy, što se kaže. Znači, više to je nekakve dnevno političke teme nego javne politike, zakoni, nekakve analize, koristi i štete od njih. Dakle, to mislim da je problematično. Oni koje ti zakoni zanimaju, oni njih poznaju. Znate, javnost nije jedna jedinstvena, ona je segmentirana i ljudi znaju ono što njih zanima. Naravno, ali je i posao političara da oni predstave nekakve sažetke, ne mogu ljudi sad čitati. I to se radi, oni koji se bave pojedinim politikama, na tome rade. I možda, ali da li se vi iz svog kuta mislite da ste fokusirani na primjerice na ribarstvo, na poljoprivredu, na tržište? Dobro, imali smo evo recimo u prilogu jedan ribar iz Pule je rekao upravo to, dakle, da do njega isto nije... Isto tako su sa predstavnima ribarskih udruga i ministarstvo i pregovarači su vodili dijalog, uključivali ih, informirali ih. Ja mislim da se malo ipak, već i u javnosti možda čak previše govori da se malo o tome govori. Sad smo se razbili jednu raspravu da li se informira, ne o tome o čemu se treba informirati. Mislim da je to ključna distinkcija i vidit ćete evo sada kada ja bih rekao skinemo taj veo mistifikacije eventualne koja je možda postojala oko pregovaračkih stajališta, da možemo ići i u vrlo sadržajnu raspravu. Mi sutra imamo jedan sastanak sa predstavnicima svih županija u Hrvatskoj sa pregovaračkim timom o seriji informativnih aktivnosti na jesen, tako da ćemo pokušati svakome onome kome je nešto potrebno pojasniti, dati pravu informaciju i to zaista na jedan objektivan način. Mislim da je to ono što je važno. A na vaše pitanje, struka, politika, ja mislim da je važno da se u Hrvatskoj ljudi angažiraju, da vjeruju u neke svoje stavove, da izaberu vrijednosti koje žele dijeliti i da ih onda zastupaju. Mislim da je to dobro za naše društvo i za našu demokraciju, jer jedino putem predstavničke demokracije koja je trenutno najbolje izmišljeni način funkcioniranja možemo ići naprijed kao društvo. Bruno, samo kratko, dakle, u ovom periodu do referenduma i u predizbornoj kampanji, dakle, poruka tim protagonistima, da tako kažemo, ovim glavnim strankama koje su konsensualno za Europsku uniju, dakle, da li je u ovom procesu bitnije, dakle, s ljudima diskutirati, razgovarati, dati informaciju, dakle, da mogu izaći i zaokružiti da ili ne relevantno informirani, ili je, dakle, pitanje ovoga čemu smo svakodnevno svjedoci, da kažem, neke vrste konstantnog prepucavanja, ja sam zaslužan ili nisam. Ja bi to odvojio u dva dijela. Naravno, treba ljude informirati, treba im govoriti o svemu što, o čemu se pregovaralo, što čeka Hrvatsku u Europskoj uniji, a ovaj drugi dio je stvar političke borbe. Mi se sada približavamo predizbornoj kampanji i naravno da će oni koji su završili pregovore, dakle u slučaju vlada Jadranke Kosor, da će sasvim legitimno iskoristiti činjenicu da je to bila vlada koja je zadnjih 10 mjeseci, ajmo to tako reći, potegnula ovim ključnim poglavljima, razriješila problem sa Slovenijom, napravila iskorak u poglavlju 23 i ja ne vidim ni jednu stranku koja ne bi to voljela, željela i htjela iskoristiti u predizbornoj kampanji. Ali kažem, to je jedna stvar. I sad je, naravno, možemo govoriti o tome koliko će se to isplatiti kod birača. To je jedna stvar. A druga stvar je informiranje građana o onome što su činjenice u Europskoj uniji. I na tom planu, ja bih rekao, ne može biti čak ni manipulacija. Kratki komentar. Dakle, znamo da ste vi u ovoj inicijativi isto tako za referendum kao jedno od tih modela ovoga kontra predstavničke demokracije, pa možda kratki komentar. Prvo bi sam obratio kao primjer znači, kako funkcioniraju te ponavljike činjenice i neutralne informacije i mogućnost da nema manipulacije. Recimo primjer se Grčki i problem koji se nalazi u Grčkoj i tu je rečeno i svugdje da je to problem, ne znam, ljeni Grka, što zapravo nije tu, nego inače, to u Njemačkoj svugdje taj tip argumentacije kola koja nije ništa drugo doli rasizam ili imate, iako znam po statistikama, Grci više rade od Njemaca, samo su Njemci produktivni zbog strojeva, bla, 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 ali ključna stvar nije u Grčkoj, u krizi Grčkoj, nije stvar u, ne znam, rastrošnoj Grčkoj fiskalnoj politici ili tome, Grčka je kriza konstitucije eurozone, znači monetarne politike. I... Ali pitala sam konkretno naš referendum. Ali to su ključne stvari koje se trebaju objašnjavati. Ne, recimo imate jedan, samo da uzmem kao primjer,
od ovih spotova koji sad imate spot o tome kako će biti zdravstvo u Europskoj uniji. Tamo samo kaže u zdravstvu Europske unije na toliko razini, Hrvatska sigurno kad uđe bit će će dobiti taj nekakav zdravstveni standard tehnološki i stručni, ali nigdje ne piše nigdje ne kaže o tome hoće li to zdravstvo biti dostupno, da li će na kojoj mjere biti privatizirano, na koji način će građani uživati u tom zdravstvu, zdravstvenom sustavu i te priče. Znači, nema tu, treba insistirati na tome da te informacije nisu neutralne, nego da su one produkt određenih političkih stavova. Određene informacije mogu biti neutralne, imate neku brojku. Pitanje kako tu brojku prezentirati. Kako tu brojku čitati kao politički fakt, a ne kao i možda još samo imamo nekoliko još minuta. Nadam se da će ovo biti samo početak ove neke intenzivnije rasprave u ovom razdoblju, jer meni se čini kao novinaru da je ona zaista nužna u našem javnom prostoru. Tamara, nismo spomenuli još jedno od ovih pitanja koje se pojavljuje u javnosti, a to je pitanje našeg apsorpcijskog kapaciteta, dakle, za europske fondove. Govori se da možda nismo spremni, dakle, o tim postocima ko ih crpi, kako ih crpi. Imamo podatke za ove nekakve fondove koji su do sada funkcionirali, ali možda evo još kratak komentar prije kraja. Pa da, mislim da ako prvo se očekuje, nadam se, radno ljeto, vrlo intenzivno priprema u svim pogledama, pa tako i zapošljavanja u kontekstu Europske unije, koji znači zapošljavanje u europskim institucijama, ali i zapošljavanje preko projekata i povlačenje sredstava. Što se tiče financijskih mogućnosti, naravno čekaju nas sredstva iz europskih projekata, ali još više mislim da ulaskom u Europsku uniju Hrvatska dobiva jedan status koji će privući neka također sredstva, tako da mislim da ipak ima nekog razloga za optimizam. Što se tiče projekata Europske unije, to je jedan zanat postao, znači pisanje projekata je zbilja postao zanat. U Hrvatskoj ima ljudi koji to znaju, međutim treba iznimno puno ulagati na obrazovanju da se to radi, ali i na koordinaciji njih da se ne i ponavljalo, da bi se znalo što se radi tako dalje. Dakle, to je isto jedan od ogromnih zaloga koji nas čeka. A mislim, dosta se diskutira o tome zašto je, dakle, ja ću vratiti, dakle, ne informiranje, nego educiranje. Znači, pitanje na šta te informacije padaju, koliko se i pripremi na to. Ja mislim da to je zbilja pitanje zanemarivanja. Mislim da je to nekako zavjera, jer ste često govorili namjerno s nedo informacije tako dalje. Mislim da je to pitanje zanemarivanja, da je zbilja kusno čas. I evo, ja ću se potruditi koliko mogu i Forum za slobodu odgoja isto tako. Možda koji put više nego što možemo, ali zbilja je kusno čas da zasučemo svi rukave i ovo ljeto da bude jedno radno ljeto. Mislim da ima razloga za optimizam. Evo, kratko to, jesmo li mi spremni? Dakle, imamo taj određeni fond novaca koji će nam stati na raspolaganju, ali dakle, ljudi su ti koji moraju napisati projekti. Da, ja mislim da osim radnog ljeta je za nas puno radnih godina, naročito napora da se pregovori završe i naravno da je na tome vlada Jadranka Kosor najviše napravila i to zaista je jedna činjenica, bez obzira da li će se to biti. Ne, nije toliko kampanja, ali moramo to kazati. Mislim da je to jedan veliki posao koji je za nas i ključni su pomaci zaista ostvareni proteklih praktički dvije godine. Ono što je riječ o fondovima je bitno da smo se mi naučili prilično povlačiti sredstva kroz korištenje predpristupnih fondova. Pred nama je novi izazov, strukturni fondovi, kohezijski fond, fond za ribarstvo. Mi smo posložili i strateške referentne okvire u smislu dokumenata, institucije koje će nastojati na adekvatan način biti u stanju na vrijeme povući sredstva koja su na raspolaganju. Ja sam uvjeren da će kroz nekoliko godina prakse naš postotak biti među boljima od novih država članica. Dakle, imamo još malo vremena. Ministarstvo vanjskih poslova i europskih integracija tu je za građane za sva pitanja. Forum za slobodu odgoja tu je za sva pitanja. Ove sve strane, dakle, mediji su ovdje da informiraju dalje u tom procesu. Predstavili smo, dakle, demokratsku inicijativu protiv Europske unije. Puno je aktera, puno je pitanja, puno je problema pred svima nama i izazova pred članstvom do referenduma. Tako da se, evo, iskreno nadam da ovih 60 minuta, znam, bilo kratko, ali barem jedan početak nove otvorenije rasprave u Europskoj uniji. Hvala vam puno što ste bili s nama večeras u prvoj emisiji U krupnom planu. Doviđenja.